Svaka ozbiljna IT tvrtka treba kvalitetan spoj mladosti i iskustva u svojim redovima. Mi u Serengetiju imamo čak 10 studenta veloučilišta u Bjelovaru koji rade na raznim projektima za velike klijente. Ovakav ti možeš samo poželjeti. Studiraj ti računarstvo na veloučilištu u Bjelovaru i budi dio ovakve fenomenalne i kreativne ekipe.